Kad sam pronašao vjeru u Boga, našao sam sebe. U mom životu sve se počelo mijenjati. Moji pogledi na život, moji pogledi na ljude. Moje mišljenje o životu se promijenilo. Postao sam puno samopouzdaniji i bolji. Na životne probleme gledam sa smiješkom i ne bojim ih se. Stalno osjećam podršku Svevišnjeg. Postao sam mnogo samouvjereniji. Znam da će mi sve biti uspješno. Sve će mi uspjeti. A ako negdje sumnjam, onda imam molitvu koja će mi biti uslišana. Znam da će me uvijek čuti i da će mi uvijek pomoći. A to je tako važno. Duša mi je ispunjena lakoćom. To je tako divno stanje. Stanje sreće. I od tada više ljepote se počelo pojavljivati u mom životu. Ne samo vanjske ljepote, nego i ljepote ljudskih srca. Kad vidim osobu, šaljem u vibracije, ljubavi i svjetlosti. I ljudi to osjete. To je divno. U meni se pojavila prekrasna kombinacija samopouzdanja i ljubaznosti. Naravno da nije uvijek sve glatko kako bismo mi željeli. Postoji svjetlost, ali postoji i tama koja loše reagira na dobrotu i na ljubav. Ona živi u ljudima koji su daleko od Boga. Kada je osoba ispunjena lošim emocijama, može biti agresivna prema vama. Ali mi na to ne reagiramo. Samo nam je žao takve osobe i želimo joj pomoći. Svakim danom u vašem životu bit će sve manje loših stvari. Okružujte sebe, svoje najmilije, ovim tragom svjetlosti i dobra. I neka ta svjetlost dobra postane član vaše obitelji, što znači da će uvijek biti tu. Bog je uvijek uz mene. On me podržava, pomaže i štiti. Hvala Bogu.